Vođena meditacija za laku noć. Smjesti se udobno u svoj krevet. Polako zatvori oči. Dopusti tijelu da se opusti i da ovaj dan polako ostane iza tebe. Udahni duboko kroz nos. Izdahni polako kroz usta. Još jednom. Udahni mir. Izdahni sve što ti više ne služi. Osjeti kako tvoje tijelo postaje sve teže i mekše. Tvoja glava odmara. Ramena se spuštaju. Ruke su mirne. Trbuh se lagano podiže i spušta sa svakim tvojim dahom. Noge su opuštene. Ne moraš više ništa rješavati. Ne moraš više ništa popravljati. Za danas je dovoljno. Dala si najbolje što si mogla. Sada zamisli jednu toplu, nježnu svjetlost iznad tebe. Možda je zlatna, možda blago ružičasta, baš kao zalazak sunca. Ta svjetlost polako pada na tvoje tijelo. Donosi ti osjećaj sigurnosti. Dodiruje tvoje čelo i opušta tvoje misli. Dodiruje tvoje oči i poziva ih na odmor. Dodiruje tvoje srce i govori ti: sigurna si, voljena si, dovoljna si. Sve što je danas bilo teško, sada možeš pustiti. Sve brige mogu pričekati jutro. Sada je vrijeme za mir. Udahni nežno. Izdahni polako. Ako se pojavi neka misao, samo ju primijeti. Ne moraš je slijediti. Zamisli da je stavljaš na mali oblak i puštaš da otplovi daleko. Tvoje tijelo zna kako se odmoriti. Tvoj dah te vodi u mir. Tvoje srce se smiruje. Ponovi tiho u sebi: danas puštam ono što ne mogu kontrolirati. Danas biram mir. Moje tijelo se odmara. Moj se smiruje. Sigurna sam. Dovoljna sam. Mogu zaspati u miru. Još jednom duboko udahni.
i polako izdahni. Neka te noć nježno primi. Neka san dođe polako. Sve je u redu. Ti sada možeš spavati.